Ana Nikolić progovorila je o tragično preminuloj pjevačici pa otkrila detalj za koji javnost nije znala. Jedna tragična vijest potresla javnost, mlada pjevačica i pravnica Andrijana Lazić izgubila je život padom sa 24. sprata u Dubaju, ostavljajući iza sebe pitanja i tugu. Ana Nikolić, poznata pop zvezda, izrazila je svoje zaprepašćenje ovim događajem istakavši da je pod nerazjašnjenim okolnostima. Teško razumjeti kako je do ovoga moglo doći. Ana Nikolić je podijelila sjećanje na svoju prijateljicu Marinu Tucaković, ističući stihove koje ona napisala za Andrijanu. Ova emotivna ispovijest otkriva koliko su stihovi i pjesme važni za sjećanje na voljene osobe. Nikolićeva istakla da će uprkos tugi poslušati pjesme koje Rale objavio u sjećanje na Andrijanu, čime će njeno nasljeđe i dalje živjeti kroz muziku. Ali sada sam se sjetila teksta koji je Marina napisala za Andrijanu. Ubit ću te 10 puta za noć, pomislim, imaš sreće, ujutru se već predomislim. To je napisala za tu devojku, a meni je rekla da bi za mene stiglasio, ubila bih se, a ja sam dodala, ali do ujutru se predomislim, a Marina je dodala, da bi kupila nove sandale. Ovaj tekst nije pisan za mene, ali se Marina uvijek konsultovala sa mnom. Šta misliš, Mišo, o ovome ili onome? Nije vrijeme za anegdote, ali to je jednostavno bila Marina, dodala je Ana Nikolić. Iako, nažalost, Andrijana više nije sa nama, poslušat ću pesme, jer je Rale iz umjetničkih pobuda u znak sjećanja na Marinu i novu prekinutu karijeru i mladi život rešio da objavi pesmu. I to je ispravan potez, ma kada sjećanje na nju živi kroz pesmu. Istakla je Ana Nikolić u pisanoj izjavi za emisiju Ekskluzivno. Pre nego što se desila tragedija, Andrijana Lazić vredno je radila na pesmama i spotovima. Bila je rešena da objavi svoje najnovije stvaralaštvo i time ostavi neizbrisiv trag na muzičkoj sceni. Dve pesme tragično nastradale pjevačice Andrijane Lazić objavljene su na danjene sahrane u Velinom selu kraj Bijeljine. Ovo je bila želja njene porodice kako bi ostala uspomena na 28-godišnju devojku koja je stradala kada je pala sa 24. sprata zgrade u Dubaju. Pesme Ubit ću te i perverzno pisala je Marina Tucaković u posljednjoj fazi bolesti, dok je muziku radio Goran Ratković Rale. On je u izjavi za medije rekao da pjevačica voljela je stil života Ane Nikolić i da je ona bila idol. U opisu ispod spotova pesama nastradale pjevačice stoji potresna objava. Nekada sudbina zaustavi ljude na početku puta. Ovaj kanal je uspomena na takav umetnički put, prekinuti pre nego što je uspeo da zaživi. Andrijana Lazić, 1995-2024. godina. Kadrove za numeru perverzno nastradala Andrijana, koja inače bila zaposlena u MUP-u Republike Srpske, snimala je u kući njenih porodičnih prijatelja Miloša i Branke Bojanića.